U svijetu koji se neprestano mijenja i napreduje, važno je prihvatiti nove mogućnosti i potencijale koji se otvaraju pred nama. Ovaj projekt oblikuje priču o inspiraciji, inovacijama i odlučnosti, pružajući nam nadu i optimizam za budućnost. Dobrodošli u vrijeme gdje se granice tehnologije neprestano pomiču. Inovacije su postale temelj razvoja i napretka. Upravo sada, dok razgovaramo, znanstvenici diljem svijeta rade na rješenjima koja će unaprijediti našu svakodnevicu. Upotreba umjetne inteligencije omogućava nam brže i efikasnije rješavanje problema u područjima znanosti, medicine, ekologije i mnogim drugim. No, inovacije nisu rezervirane samo za znanost. Svaki od nas ima potencijal biti kreator pozitivnih promjena. Inspiracija može doći iz najneočekivanijih izvora. Naravno, svijet se suočava s izazovima, no mi smo ti koji oblikujemo našu budućnost. Svaki napor, ma koliko bio mali, čini razliku. Kroz zajednički rad i pozitivan duh možemo prevladati prepreke i ostvariti nevjerojatne stvari. Ovaj projekt ulazi u svijet potpunih promjena i nevjerojatnih inovacija u Republici Hrvatskoj. Ovdje predstavljamo ambiciozan projekt koji će zasigurno označiti novo poglavlje u gospodarstvu zemlje. Marshall plan za Hrvatsku i njegovi poduzetnički potporni centri druge dimenzije. Ovaj projekt nije samo obećavajući, već je ključan za održivi razvoj poduzetništva i inovacija u Hrvatskoj. Radi se o inicijativi koja će se proširiti po cijeloj zemlji i državama regije, te će uspostaviti umreženi informativni sustav ključnih resursa država regije. Ovaj projekt i njegovi centri igraju ključnu ulogu u potpori i razvoju poduzetničkih inicijativa na svim razinama, i to na nacionalnoj, regionalnoj i internacionalnoj. Ovaj projekt je revolucija za gospodarstvo Republike Hrvatske i susjednih država. Sada je vrijeme za optimizam i nadu u budućnost. Poduzetnički potporni centri nisu samo resursi, već su izvor inspiracije. Otvorimo vrata ovim centrima i zajedno gradimo svjetlu budućnost za našu zemlju. Poduzetnički potporni centri predstavljaju rodilište za ideje i inovacije, gdje će se kreativne misli pretvarati u stvarnost. Ovdje se projekti ne samo rađaju, već se i razvijaju u održive poslovne entitete, oživljavajući gospodarstvo, stvarajući nova radna mjesta. Odjel edukacije pružit će obuku, mentorstvo i pristup resursima kako bi se osigurala kompetentnost i stručnost budućih poduzetnika. Odjel za motivaciju i stimulaciju mladih, s druge strane, bit će mjesto gdje će entuzijazam i samopouzdanje rasti iz dana u dan. Odjel za stvaranje informativnog sustava omogućit će umrežavanje potencijala i pružiti ključne resurse i informacije stranim investitorima o tržištu i prilikama. Odjel za financijske potpore pomoći će budućim poduzetnicima i start-upovima u pronalaženju potrebnih sredstava za njihove projekte. Uz to, projekt uključuje i odjel za marketing i brendiranje, koji će pomoći poduzetnicima da stvore snažne brendove i osvoje tržište. I odjel za digitalnu transformaciju, koji će biti usmjeren na integraciju suvremenih tehnologija i unapređenje poslovnih procesa kako bi se ostvarila veća efikasnost i konkurentska prednost. Odjel za dijasporu otvara vrata suradnji s hrvatskom dijasporom, te omogući dijaspori aktivno sudjelovanje u gospodarskom razvoju zemlje. Odjel za turističke sadržaje promovirat će bogatstvo kulture i prirode u Hrvatskoj, privlačeći tako investitore i turiste. Nadalje, tu je odjel za digitalne nomade koji će svojim znanjem i iskustvom privući nove talente i stvoriti poticajnu radnu atmosferu za kreativnost i inovacije. I ne smijemo zaboraviti odjel za strane umirovljenike koji će stvarati uvjete za kvalitetan život umirovljenika iz cijeloga svijeta u našoj prekrasnoj zemlji. Neka vas ova priča inspirira i podsjeća da je svijet pun mogućnosti. Inovacije, odlučnost i vjera u zajednicu čine nas snalažljivima i otpornima. Budimo zajedno pokretači promjena i graditelji svijetle budućnosti za sve nas. Optimizam nas vodi naprijed i uz pozitivan duh nema granica onome što možemo postići. Vaše sudjelovanje je ključno. Pozivamo vas da podijelite svoje ideje i preporuke kako bismo zajedno ostvarili ovu predivnu priču u našoj voljenoj domovini. Hvala vam što ste bili dio ove inspirirajuće priče. Coral Consulting Service.